Daniel Frka, Let 3 i Nikola Kurti dobitnici su godišnje nagrade Primorsko-goranske županije za 2023. godinu, dok je Miljenko Mišljenović dobitnik nagrade za životno djelo. Za iznimna postignuća u djelatnosti socijalne skrbi na području županije s posebnim naglaskom na zaštitu prava i interesa osoba sa invaliditetom. Evo, to je naš prijedlog. Ovaj su prijedlog vijećnici jednoglasno prihvatili, kao i prijedlog da se Primorsko-goransku županiju proglasi sigurnim mjestom za žene. Treba raditi na uvođenju javnih politika kojima se jamči sigurnost žena uz beziznimnu osudu svakog oblika rodno uvjetovanog nasilja, zaključeno je. Živimo u državi u kojoj na jedan prijavljen slučaj obiteljskog nasilja ima ih još 10 neprijavljenih. Živimo u državi koja je treća u Europskoj uniji po femicidu. Neki od nas žive u gradu u kojem svake prve subote u mjesecu dolaze notorni klečavci moliti ispred katedrale. Iako sam stava da je rodna ideologija koja se tu spominje jedan promašeni model zaštite ljudskih prava, stava sam i da ovo moram podržati, kazao je Mostov Josip Katalinić. Bilo kakva zaštita ljudskog života, bez obzira o kome govorimo, znači od začeća do prirodne smrti, treba biti podržana. Tako da moj glas ćete sigurno imati. Međutim, ono što si postavljam pitanje je učinkovitosti ovog dokumenta, jer ovo je niz nekakvih dobrih želja. Moramo se fokusirati na operativne mjere koje ovdje ne vidim, ali ih očekujem, istaknula je vijećnica Morena Lekan. Mi živimo u državi u kojoj posljednjih u najmanju ruku 10 godina nije se ništa napravilo po pitanju prava žena, osim upravo to deklarativnih nekakvih izjava, usvajanja određenih mrtvih slova na papiru, a onda kada se stvarno treba nešto poduzeti, tu onda nema tko. Vijećnik Boris Popović pohvalio je županiju navodeći dva primjera osnaživanja žena. Kad pogledate naše pročelnike i pročelnice, mi u županiji imamo 8 pročelnica i 4 pročelnika. I to je stvarno izvrstan primjer. Tu je i mjera o zapošljavanju i samozapošljavanju žena. Ta mjera je naišla na jako veliki interes. Na jako veliki interes, toliko veliki interes da je županija sama odlučila povećati ta sredstva. Iako nigdje nije stavila, znači u javnim objavama, da su predlagatelji te mjere nezavisni vijećnici. Vijećnik Leo Pavela govorio je o problemu negativnog utjecaja manipulacije metalnim otpadom na području Riječke luke ispred zgrade Riječkog KBC-a. Radi se o prikupljenom otpadu koji se sastoji od starih automobila, metalnog otpada i dijelom automobilskih guma koji se izvozi preko luke Rijeka. Zatraženo je od Županijskog nastavnog zavoda za javno zdravstvo da provede postupak javne nabave uređaja za mjerenje PM2 čestica. Stanje ipak nije alarmantno, napominje ravnatelj Županijskog nastavnog zavoda. Za sada je dakle još uvijek prva kategorija zraka, u 2023. također će biti prva kategorija zraka, ali su vrijednosti povećane u odnosu na prethodna razdoblja. Povećane kao što su u okruženju brodogradilišta Viktor Lenac, brodogradilišta Kraljevica, rafinerije nafte Rijeka na lokaciji u Kostreni, međutim nisu prešli u drugu kategoriju zraka. Izvješće o stanju sustava civilne zaštite na području Primorsko-goranske županije u protekloj godini iznijela je pročelnica Ermina Duran. Sustav civilne zaštite Primorsko-goranska županija godinama podržava i godišnje financira iznosom od 700.000 eura. Ulažemo prije svega u stožer civilne zaštite kao sustav koji se bavi prevencijom, kao sustav koji se bavi edukacijom, kao sustav koji ulaže u znanje svojih članova, ali i u znanje građana, za koje je jako važno da o sustavu civilne zaštite ipak malo nešto više znaju. Članovi civilne zaštite, volonteri i oni koji to rade kao primarno zanimanje, najbolji su promotori humanosti. Oni pomažu kada god treba i kome god treba i zaslužuju naše veliko hvala, zaključila je pročelnica Duraj. S aktualnog sata Županijske skupštine izdvajamo pitanje HDZ-ovog vice Sepa. Je li županija osigurala sredstva za nabavku defibrilatora u školama? Pročelnica Edita Stilin odgovorila je kako je u tijeku nabavka 5 defibrilatora i to za najveće škole u županiji.
4 osnovne, osnovna škola Sveti Matej, Viškovo, osnovna škola Fran Krsto Frankopan Krk, osnovna škola Milan Brozović Kastav, osnovna škola Ivana Gorana Kovačića Delnice, osnovna škola Ivana Rabljanina i medicinska škola u Rijeci. Kada će se naša županija početi baviti rezultatima državne mature, zanimalo je nezavisnu Ivu Rinčić. Ukazala je na navodne lošije rezultate na državnoj maturi koje ostvaruju maturanti iz Primorsko-goranske županije. Prosječna ocjena hrvatskih maturanata, govorim za prošlu akademsku godinu, na A razini, dakle višoj razini obaveznih predmeta, bila je 3,28, a PGŽ-a 3,12. Na B, nižoj razini, 2,46 na hrvatskoj, a PGŽ ispod toga 2,45. To znači da su maturanti iz Primorsko-goranske županije 12. od 21. županije. Županija se ne bavi rezultatima državne mature, nego to čini Nacionalni centar za vanjsko vrednovanje, a podaci iz e-rudnika nisu obrađeni podaci, odgovorila je pročelnica Stilin. Obrađuje ih netko tko nije stručan za to. I to je sve što ću vam, još samo jednu rečenicu, znači 99% maturanata, gimnazijalaca kojima je matura, obavezno su položili državnu maturu. I Zračna luka Rijeka našla se na današnjem aktualnom satu. Moje pitanje je što županija zajedno sa Teze Kvarnerom čini kako naša zračna luka, koja je prošle godine bila jedina zračna luka u Republici Hrvatskoj sa negativnim predznakom, sve druge rastu. Od svih suvlasnika Zračne luke Rijeka jedino joj županija pomaže kroz županijsku turističku zajednicu i ugovara letove u turističkoj sezoni, neke i cjelogodišnje, kao što je ona za Minhen, odgovorio je župan Zlatko Komadina. I 20% proračuna turističke zajednice Kvarnera se usmjerava u te linije koje čine 85% tih putnici iz tih aviona prometa Zračne luke Rijeka. A s druge strane, dolazak turista kroz Zračnu luku Rijeka i na našu destinaciju je razine 2%. Županijski vijećnik Vjekoslav Rubeša s kandidacijske liste Akcija mladih Unija Kvarnera Alternativa 101 uputio je zahtjev za stavljanje svog mandata u mirovanje, te će ga zamijeniti Lara Bresan Antonina.